Velika, snježna i bijela Kanada dom je naše današnje epizode. A ova druga po veličini država na cijelom svijetu prostranstvo je koje osvaja turiste već samom svojom veličinom, bez da smo uopće počeli predstavljati prirodne ljepote kojima se ovaj geografski div itekako može pohvaliti. Kanada je ne samo veća od cijele Europske unije, nego je njen teritorij od recimo Hrvatske veći čak 175 puta. U kilometrima to bi značilo da se zemlja prostire na nevjerojatnih gotovo 10 milijuna četvornih kilometara. Kad to uzmete u obzir, ne čudi da upravo Kanada ima najdužu autocestu na svijetu. Dugačka je preko 7604 km, što putovanje Kanadom naravno čini apsolutno posebnim iskustvom. Možda još bolji pokazatelj veličine je čak 6 vremenskih zona kroz koje se teritorij prostire. Osim autoceste, Kanada ima i najdužu obalu na svijetu, dužu od bilo koje druge zemlje, sa čak 244 tisuće kilometara. Dok taj nevjerojatan broj kilometara obale uključuje 3 različita oceana, Atlantski, Arktički i Tihi. Osim najduže obale, upravo Kanada ima više jezera nego bilo koja druga država na zemlji. Točnije, više od polovice svih jezera na svijetu zapravo ima dom u Kanadi. S 38 milijuna stanovnika i dalje je čak 80% kanadskog teritorija nenaseljeno. Iako ima samo jednog susjeda, Sjedinjene Američke Države, granica između ove dvije zemlje isto tako je najduža na svijetu. Dok s Velikom Britanijom geografski ne graniči, Kanada je zapravo parlamentarna demokracija i ustavna monarhija, koja i dalje priznaje britanskog kralja kao svog monarha. Kao i Aljasku u epizodama iza nas, i Kanadu sam odlučila upoznati u njenoj čarobnoj zimskoj haljini. Tako da i iduće minute donose puno snježnih ljepota. Osim snijegom i ledom ukrašenih prirodnih ljepota Kanade, u nadolazećim minutama čeka vas predivni kanadski gradovi, zanimljiva mjesta, navike njenih stanovnika i naravno gastrominute uz gošću iz Kanade. Prva pokrajina koju sam snimala i istraživala bila je Quebec. Počinjemo s njenim najvećim i najpoznatijim gradom, Montrealom. Prva stvar koju ćete po dolasku u Montreal ili općenito Quebec morati primijetiti kao drugačije od ostatka Kanade je jezik. Quebec, kao francuski dio Kanade, sasvim logično sve objave u javnom prijevozu ili bilo kakve službene natpise ima na francuskom. I dok se većina stanovnika trudi s vama pričati engleski i polovica stanovništva ga priča, postoji dosta pripadnika starijih generacija koji bi se možda i potrudili, no engleski naprosto ne znaju. Montreal, osim što je najveći grad pokrajine Quebec, je zapravo i dom pola cjelokupnog stanovništva pokrajine. A s nekih 1.800.000 stanovnika, grad je, koji je nakon Pariza drugi najveći grad na svijetu u kojem se priča francuski. Baš poput Manhattana i New Yorka, na koji itekako podsjeća, a često ga i glumi u filmovima ili serijama, i Montreal je smješten na otoku. A tu ćete činjenicu turističkim upoznavanjem grada možda najbolje doživjeti vožnjom na jednom od najvećih panoramskih kotača u Kanadi. Upravo vožnjom na njemu pričala sam s predstavnikom turističke zajednice grada, koji je imao puno objašnjenja zašto je Montreal toliko drugačiji i zašto se mnogima, baš kao i meni, svidi odmah i jako. I've been living in Montreal for about 35 years. I'm Italo-Canadian. I was born in Canada from parents of Italian origin. Montreal is also a very cosmopolitan city. That being said, there is a lot of people that come from Italy, Ireland, Scotland, Portugal, and we have also a nice community from China, the Chinatown here. It's not as big as other Canadian cities, but it's very dynamic in its own right. What makes life in Montreal special and different when compared to the other cities? Well, for those of us living in Montreal, really have what we say in French, a joie de vivre that you will not find in the other parts of Canada. With the population of the mix with the French, English, Italian origins, it gives us a certain dynamic that you don't find in the English-speaking part of Canada. We've kept the European way of living with the American kind of efficiency. So
That's something that when you go to the bistros, the restaurants, it's more informal. There's more spontaneity. Quebecers, they like to laugh, they like to make jokes, and whether it be just day to day or with the various festivals. Montreal has the highest percentage of festivals of all Canadian cities. So for us, enjoying life, it's really something that's important. The cost of living here is lower, much lower than in Toronto and Vancouver. And for people who are emigrating to the country, the salaries here are a little bit lower than in Toronto and Vancouver, but the power of our dollar here goes farther. So at the end of the day, in Montreal, you're able to live very comfortably with a salary that in other cities might seem not very high. Okay. And would you suggest people moving from other parts of the world moving to Montreal? Personally, yes. You're all more than welcome, yes. However, depending on the kind of work that you're doing, here in Montreal, for example, people who work in the IT, video games, we have the largest market developers in all of the world for video games. So things in that nature of IT, it's very strong. And aeronautics, biomedical, so there's certain sectors of the economy where we are looking for people, and but it's a nice place to live. So I mean, Canada, it's always been a country welcoming immigrants. My parents have emigrated from Italy, and it's still the case today. Okay, but you're not looking for journalists, are you? What would you say tourists most like about Montreal? Tourists, when they come to Montreal, they enjoy the contrast between the old part of the city and the new part. The architecture were a nice mix of the heritage of the European culture along with the modern American skyscrapers. We also have in Montreal a lot of festivals that tourists enjoy. We have the Jazz Festival in the summertime. We have in the wintertime the Winterlude, it's called. That's a very enjoyable moment. Actually, here we are in the Old Port, and when it's -2, -3, people come out and they have a lot of fun in the area. The things they cannot miss here in Montreal, the first one is our biggest park, our huge park called Mont-Royal. It's in the center of the city. We call it the Central Park of Canada. It's actually the same architect who created the Central Park in New York, made ours here in Montreal in the late 19th century. It's a huge area where you can go walking through different paths. You have beautiful views of the city, of the downtown. Već sama šetnja do vidikovca na Montrealu je apsolutno najbolji doživljaj grada daleko od turističkog centra. A onda naravno i pogled opravda sve korake. Ono što se svakako ističe na zgradama Montreala s tog istog vidikovca, ogroman je mural Leonarda Cohena, slavnog glazbenika i autora koji je rođen upravo u Montrealu. A čak i nakon njegove smrti, u njegovom gradu obožavan je isto kao i za vrijeme života. Ogroman mural krasi zgradu u kvartu gdje se nalazi veliki broj barova i klubova, a u kojima je obožavani autor volio provoditi vrijeme. Osim Leonarda Cohena, postoji još jedna velika zvijezda grada, a to je više od 90 godina star recept za sendvič. Možda zvuči nevjerojatno, ali kad pokušavate preko digitalnih turističkih vodiča saznati što se ne propušta u Montrealu, slavni sendvič iz Schwarzdelija postane broj 1 ili uvijek u top 3 stvari koje uvijek morate napraviti kad ste turist u Montrealu. Mjesto je doduše već samo po sebi svojevrstan muzej, obzirom da je potpuno isto preko 90 godina, a isti je navodno i slavni sendvič koji već tako dugo ima istu recepturu. Radi se zapravo o 2 sramežljive šnite kruha i brdo sušenog mesa po kojem je mjesto poznato. Kad pokušavate pronaći slavni sendvič u večernjim satima ili jednostavno šećete gradom, ne možete ne primijetiti koliko grad živne upravo u to vrijeme. Doslovno sve djeluje kao da su njihove gužve zapravo nakon radnog vremena. Nakon priče s Robertom i još nekoliko zanimljivih lokalaca, to postane potpuno razumljivo.
U Montrealu naime postoji nešto kao obavezni happy hour nakon posla, odnosno vrijeme za druženje kad se završe poslovne obaveze za taj dan. Na taj način se izbjegava stvaranje velikih gužvi po cestama jer tako ne kreću svi kući u isto vrijeme. Izbjegavaju se i one gužve u podzemnoj ili bilo kojem javnom prijevozu. A još važnije, održava se duh uživanja u životu i druženja, koji je stanovnicima itekako bitan. Zapravo je predivno vidjeti tako veliki broj obitelji i stanovnika svih generacija koji bez obzira na minuse vani uživaju u svom gradu i svim mogućnostima i ponudama kojih stvarno nikad ne nedostaje. Za sve one kojima je vani na minusima možda ipak prehladno, ponajviše za turiste, uvijek postoji opcija podzemnog grada. Točnije, radi se o cijeloj mreži i sustavu podzemnih ulica koje doslovno tvore još jedan grad ispod Montreala i povezuju mnogobrojne shopping centre, ordinacije, restorane, teretane, hotele, metro stanice, galerije, muzeje, zapravo sve što možete zamisliti. Radi se o mreži tunela dugačkoj preko 30 km, koja je osmišljena s namjerom da olakša stanovnicima život u Montrealu zimi ili pak turistima boravak u gradu. Pomoću te mreže ulica možete provesti cijeli dan u gradu i hodati od lokacije do lokacije ili koristiti podzemnu željeznicu bez da ste uopće izašli van, u onaj gornji, hladan, ali predivan grad. Osim zimi, tuneli i podzemni grad zaštita su i od ljetnih vrućina, jer Montreal naime voli pokazati i koliko može biti vruće u gradu u ljetnim mjesecima. U Montrealu su ovakve svakodnevnice potpuno normalna stvar. Iako je snijega jako puno, nikog to baš puno nije briga, svi se najnormalnije voze po cestama, iako one uopće nisu očišćene i oni se baš puno ne opterećuju oko toga. You cannot fight against winter. It's there. So you better just join it. And the way we do it, we have a lot of festivities, like carnivals, festivals outdoors, and we have a lot of sport and winter activities. And so that's the way of like making friends with winter. Like, okay, I cannot beat you, I cannot fight you, so what I'll do, and that's what we do a lot. I think like all northern countries do that. So we do a lot of skiing, snowshoeing, ice hockey, skating, all these activities. We love that. Kad ste turistički u Montrealu, apsolutna preporuka za posjet je i susjedni Laval, koji je otok baš kao i Montreal, pa ih međusobno povezuje nekoliko različitih mostova. Iako i Laval ima veliki broj stanovnika, on je ipak mirniji otok. S druge strane, postoji nekoliko doživljaja zbog kojih se nikako ne propušta posjet Lavalu. Veliki parkovi koji ljeti oduševljavaju zelenilom i zabavom za sve generacije, zimi su jednako tako živahni, samo je aktualno klizanje ili veliki ledeni labirint. Dok zimska ponuda svake godine sve više raste. Upravo zato sam i ja dobila priliku snimati doživlje večere pod snijegom, odnosno u kućici ispod snijega. Zanimljivi koncept koji su osmislili uključuje sve restorane na tom dijelu Lavala. Tako da svaki tjedan drugi restoran ima priliku uveseljavati mnogobrojne goste koji su s druge strane oduševljeni s novom zimskom atrakcijom. Uz sav šarm ostalih ponuda, apsolutno najveća zvijezda Lavala ipak je festival svjetla Illumi Laval. A ta atrakcija prelazi slavu Lavala, Quebeca i cijele Kanade. Festival je najveći multimedijalni festival svjetla na svijetu. I jedan je od onih doživljaja koje ni ne možete prenijeti riječima. Toliko nestvarno da vas u trenutku pretvori u dijete koje vjeruje u magiju ili probudi to isto dijete u vama.
Osim čarolije svjetlosti, mora vas i kao odraslu osobu oduševiti smjer ljudske kreativnosti i koliko je toga moguće kad se puno ljudi ujedini oko iste ideje. Zapravo nešto toliko neponovljivo da se isplati prilagoditi put u Kanadu, ovisno o trajanju festivala, posebno ako imate djecu. Višesatna šetnja između više od 25 milijuna lampica i svjetlosnih instalacija kroz različite tematske dijelove parka može se napraviti i automobilom, ako ne možete podnijeti kanadske minuse. Ipak sumnjam da tu istu čaroliju možete doživjeti iz automobila kao pješke. Na koji god način prolazili kroz priču, teško da ćete ostati ravnodušni. Zanimljivo je i da je ova priča svake godine nešto drugačija i da ima nove atrakcije. Od čarobne šume, Aladina, konja, podmornog ili sajber svijeta, zmajeva, dinosaura ili klasične božićne priče, rođendanskog slavlja i teško je uopće nabrojati koje su sve ideje, kao zasebne priče, postale dio ove nevjerojatne svjetlosne instalacije. Festival je već sam po sebi dovoljno nevjerojatan za posjet Kanadi. Javarov sirup je bez sumnje najpoznatiji kanadski proizvod, a upravo pokrajina Quebec njegov je glavni i najveći proizvođač. Baš zato kad ste u Montrealu, jedan od najpoznatijih izleta uključuje posjet jednoj od mnogobrojnih farmi na kojima se Javarov sirup dobiva. A osim njega dočekali su me i simpatični domaćini. Nekih sat vremena vožnje od Montreala dijelilo me od velikog imanja Čez Dani. Jedna od većih farmi na kojima se može doživjeti način dobivanja javarovog sirupa, baš kao i kušanje istog. Već s udaljavanjem od autoceste krenula je bijela čarolija i potpuno snježne ceste koje vode do farme koja je opet kao mali svijet za sebe. Vlasnik imanja specifičan je po tome da se konstantno druži s tisućama turista koji mu stižu iz cijelog svijeta svake godine. Pa svima, baš kao i meni, ispriča sve o velikom obiteljskom imanju kao i načinu dobivanja slavnog sirupa. Cijelo mjesto i veliki restoran s druge strane jako podsjećaju na europska skijališta, odnosno restorane u sklopu njih. Every year at springtime we pick up the sap from the tree. This is the old days. We put the pipe in the bucket. If the weather is right, at night it's full of sap. If we keep the old days, we take the horse, a sleigh and a barrel and we pass by each tree to pick up the sap. Okay. But today we have the pipeline. Each tree connects to the pipeline and a pump brings the sap in the back of the shack. In Canada we have about 100 million maple trees. How many? 100 million. Three kind of them produce this sap. The maple sugar tree, the red and the silver. To produce we need the weather. It has to freeze at night and thaw during the day. So it's between March? Mid-March through mid-April. The trees start producing around 40 years old till 400, but usually we cut them off at 150 to let the small one grow. Far from here we have a 400-year-old maple tree still producing 60 liters a day. After we pick up the sap, we have to boil it in what we call the evaporator. We evaporate 40 liters of sap to make 1 liter of maple syrup. U sklopu Danijevog imanja možete i kušati tradicionalni ručak s područja Quebeca. Ručak koji su nekad dobivali radnici koji su cijeli dan radili u šumama i skupljali sok javorovih stabala. Iako lokalni gosti taj ručak vole još više nego turisti, moram priznati da mene baš i nije oduševila kombinacija mesa, čvaraka, jaja i svega ostalog u kombinaciji sa slatkim javorovim sirupom. Jer upravo tako se tradicionalno servira ručak na imanju. Ono što je mene najviše oduševilo i što svi turisti žele probati je karamela od svježeg javorovog sirupa pripremljena na ledu. I baš ta ledena karamela najveća je zvijezda šećernih koliba, odnosno farmi javorovog sirupa. Moja sljedeća lokacija zaustavljanja bio je glavni grad pokrajine Quebec. Iako je Montreal njen najveći grad, glavni je istoimeni Quebec City. Grad koji zbog svojih obilježja djeluje kao da ste u Francuskoj, a često i božićnoj bajci.
Osim bajkovitog izgleda, posebno u kombinaciji sa snijegom i božićnim ukrasima, Quebec City je i jedan od najstarijih gradova u cijeloj Sjevernoj Americi. Osim toga, i grad iz kojeg je krenula Kanada kakvu poznajemo danas, posebno njen francuski dio. Stoga ne čudi da je Quebec City jedini utvrđeni grad sjeverno od Meksika, čije zidine postoje i danas. Prva i možda najprepoznatljivija atrakcija Quebec Citya je ogroman hotel, koji samo izgleda kao dvorac. The Fairmont Hotel, osim što je apsolutno najfotografiranija stvar u gradu, navodno je i jedan od najfotografiranijih hotela na cijelom svijetu. A to uopće ne iznenađuje kad ga imate priliku vidjeti uživo. Slavni hotel izgradila je kanadsko-pacifička željeznička kompanija davne 1893. godine. Pa iako se radi samo o hotelu, danas je priznat kao jedna od kanadskih povijesnih znamenitosti. Iz parka nadomak hotela pruža se i predivan pogled na stari grad i njegove ulice, do kojih vas osim stepenica može odvesti i kratka vožnja gradskom žičarom. Uske kamene ulice starog grada su zapravo glavno mjesto za turiste, a šarenom ponudom kafića, restorana, trgovina, ukrasa i suvenirnica mogu vas bez puno problema natjerati da potpuno zaboravite na vrijeme. Ali i na to da dobijete dojam da Božić u gradu traje isto toliko dugo koliko i cijela zima. Ono što istovremeno oduševljava, ali i ledi kosti, je smrznuta rijeka St. Lawrence, koja prolazi uz grad. Ledene ploče koje plutaju rijekom, dok između njih prolaze brodovi ili trajekt na drugu stranu, su totalno autentičan doživljaj grada i Kanade, odnosno život prilagođen surovim uvjetima kanadske zime. Dočekati noć u gradu bilo je jednako čarobno kao i šetati gradom tijekom dana. U trenutku kad sam pomislila da sam doživjela snažnu verziju leda rijeke Lawrence, mjesto u kojem sam provela tu noć bilo je nadomak male luke na rijeci. I tek tu postalo mi je jasno koliko snažnija kanadska zima može biti i kakve su to sve okolnosti u kojima Kanađani žive tijekom dugih i hladnih zima. Ipak pogled na nepregledne sante leda i potpuno zaleđenu luku podsjetile su me na to koliko me još ledenih čuda možda čeka u Kanadi. La Poutine, odnosno najpoznatije kanadsko jelo, osmišljeno je upravo u Quebecu, iz kojeg se dalje proširilo na ostatak cijele zemlje. Više o pripremi i samom imenu zna naša današnja gošća, a mi idemo nabaviti namirnice. Hello. Welcome. Thank you for joining us. Thank you for coming. Thank you for having me. Thank you for showing us how to prepare the most famous Canadian dish. Poutine? Is that Poutine. how? Okay. It sounds a little bit like Russian president. We'll get to that a little bit later. Okay. I have found the maple syrup. What are you going to prepare with it? So first we're going to do the poutine, and then afterwards we're going to do proper Canadian-style pancakes. So they are nothing like palachinke, completely different version, but they're definitely crowd pleasers. Okay. You want to talk in Croatian? Okay. Okay, so we're going to do one gravy that's a combination of beef, chicken, and vegetables. That's how you usually do it, right? Yes. Okay. For preparing poutine, we're going to do what we call the kid-friendly version of it. So it's going to be a little bit more manageable because there are some ingredients that are really difficult to find here. And if you try to do them yourself, you're going to need your own chemistry kit. For example, making cheese curds is going to be a nightmare. So we're going to have to use a few substitutions for that. Okay. But for the most part, it's a beautifully simple yet complex dish, but what we have are fries with gravy and cheese curds. Yeah, that surprises me a little bit. Great hangover food. That's why you like it so much in Canada? That's why a lot of people like it. It's cold, you have to stay warm with something, so. Yeah, but there's no meat in it, it's just gravy. Sometimes that's all you need to have stick to your bones.
So first, we're going to start making the gravy. So we're going to take some flour and mix it with a bit of water, and then we're going to bring these two broths to a boil, and that's going to thicken them. So that way we'll have our gravy ready, and then we're going to move on to the potatoes. Okay. We have all the ingredients. It's still kind of surprising for the most famous Canadian dish. Yeah, it's a labor of love for something that looks remarkably simple. Yeah. And what does it mean? Poutine, well, there's a few variations on that. I think one of the expressions was c'est un morceau de poutine or something to that effect, which basically meant it was a big damn mess. Yeah, that's what I read. Yeah, that's what happened when they just threw a bunch of, potatoes, cheese, and gravy together, and they went, well, this is a dish now. You ready? All right, let's go. It still surprises me that it's Pride of Canada. Pride of Canada. Yeah. We did a really good job. Thank you, Canadian. You're welcome. So this is the main event now. We're doing proper pancakes. You prepared yourself already in ingredients? So we've got everything ready, and the best thing is this is a really forgiving recipe. So we've got 1.5 cups of flour, so this is glatko. We've got 1.25 cups of milk. We've got a little bit of salt. We've got 3 tablespoons of butter, 1 egg, a little bit of baking powder, and 3 tablespoons of sugar. How would you describe life in Canada? The nature is spectacular. And it's one of those places where if you've been out in nature long enough and you close your eyes, you can still smell the cedar, you can smell the sweetness of the forest and the foliage, and it's very particular to that part of the world. The Pacific Northwest in particular has its own kind of, I guess you could say, without making it too corny, it's its own magical quality. There's something very special about it. So we're having breakfast for dessert now. So you usually eat them for breakfast? Usually, but you know what? Again, people have them any time of day. Yeah, I've noticed. Yeah, if the mood strikes. Yeah. Bon appetit. Oh. They're really fluffy. And So it's like Palachinka's chubby counterpart. Palachinka, what? Their chubby counterpart. Okay. Yeah, they're definitely different than the pancakes we have here. But they're good. Well, thank you for bringing Canada to us. You're welcome. On a plate. And I will see you next week. Excellent. Look forward to it. Ako su vam se svidjele naše današnje turističke minute iz Kanade ili jela koje smo pripremali, pišite nam na društvene mreže Kulturista. A nakon čari pokrajine Quebec, evo zašto nas ne bi trebali propustiti ni idući vikend. Idući vas vikend vodimo u najpoznatije kanadske nacionalne parkove, Banff i Niagarine slapove. Osim toga, posjećujemo Toronto, Vancouver i Calgary. Vidimo se za tjedan dana.